Dobro večer svima. Svi ste vjerojatno čuli da špinat ima puno željeza, no špinat nije poseban po tome. Zato ispričat ću vam jednu priču. Prije više od 1 stoljeća njemačkom znanstveniku Eriku von Wolfu dogodila se trivijalna pogreška. Koristeći taj primjer, pokazat ću vam zašto je važno napraviti niz nezavisnih istraživanja u znanosti. Svi ste vjerujem čuli za Popaja i sve nas veže neka uspomena vezana uz njega. Kada se sjetimo tog simpatičnog mornara, sjetimo se i špinata koji mu daje snagu. Nikada nitko u povijesti animacije i medija nije učinio toliko za špinat kao Popaj. Uspio je uvjeriti ljude diljem svijeta da je on najbolja namirnica za zdravlje i snagu. No, zašto su baš stvorili lik Popaja koji od svog povrća jede baš špinat? 30. godina 20. stoljeća vjerovalo se da špinat sadrži jednaku količinu željeza kao i crveno meso, koje je tada mnogima bilo nedostižno zbog loše ekonomske situacije. Da li je to zaista tako? Kada je Wolf prepisivao rezultate koje je dobio mjerenjem količine željeza u zelenom povrću, pogriješio je kod špinata i krivo je postavio decimalnu točku. Time je udio željeza kod špinata postao 10 puta veći u odnosu na stvarnu vrijednost. Dakle, Popova planetarno popularna ljubav prema špinatu zasnovana je na najobičnijoj ljudskoj pogrešci koja je ispravljena gotovo 70 godina kasnije i 10 godina nakon što se Popaj već uhvatio reklamiranja špinata. Što danas znamo o špinatu? Špinat je vrlo važna namirnica u našoj prehrani, ali ne zbog željeza, nego zato što sadrži impresivnu listu hranjivih tvari, vitamina i minerala, ali sadrži i oksalatnu kiselinu, koja se veže za hranjive tvari i na taj način ih pretvara u oblik koji naš organizam ne može iskoristiti. I zato pripremamo špinat s mlijekom. Jer žrtvujemo kalcij iz mlijeka koji se veže za oksalatnu kiselinu i na taj način smanjujemo njezin negativan utjecaj. Kada je pogreška vezana uz udio željeza u špinatu bila uočena, pokušao je Popaj uvjeriti gledatelje da je vitamin A glavni razlog njegove zluđenosti špinatom. Ali, kao što već vjerojatno svi znate, nije mu uspjelo. Jer je dan danas čvrsto ukorijenjeno mišljenje da je špinat jako bogat željezom. No budimo realni, nije Popaj napravio preveliku štetu. Samo je dao ideju roditeljima kako da natjeraju svoje mališane da pojedu špinat. Jer svi znamo da djeca baš i ne vole zelene stvari na tanjuru. I dan danas imamo sličnu situaciju sa natpisima po novinama i po portalima gdje je jedna namirnica jedan dan čudotvorna, drugi dan nije. I zato zapamtimo priču o Popaju i špinatu kao tipičan primjer kako možemo doći do pogrešnih zaključaka ako imamo jedno istraživanje koje nitko nezavisno ne provjeri. Julijana, ovo mi se čini užasno važna poruka. Koliko onda zapravo možemo vjerovati znanosti? Suočeni smo s time da svakih 10 godina, 15, zapravo znanstvenici kažu nešto drugo. Trebalo je najprije jesti puno čokolade, pa čokolada ne valja, pa jaja nisu bila dobra, sad su jako popularna. Mislim, kako da se postavimo prema svemu tome? Pa, osobno, kako bi se ja postavila prema tome, ako vam nešto paše, onda to jedete. Zaista ne treba vjerovati svemu što čujemo i što vidimo i trebamo paziti na relevantne znanstvene podatke koji su potkrepljeni čvrstim znanstvenim dokazima i primjerima, a ne nekim kvazi znanstvenicima koji pišu članke. U mojoj struci je to veliki problem, baš ta jaja, čokolada i tako dalje. Svaki dan imamo suprotnu tezu neku. Imam ja jednostavnije pitanje, obzirom da sam uvjereni antivegetarianac. Rekla se da je nekad se mislilo da ima špinat jednako mnogo željeza kao i meso. Ok, špinat nema toliko koliko smo mislili, ali ima jednako više ili manje? Ima manje. To je... Jes, mogu jest meso. Hvala vama. Čenja.